Ženska košarkaška reprezentacija na pripremama je u Šibeniku već 7 dana i zbog toga su odlučili organizirati otvoren trening za sve djevojčice sa područja županije kako bi dobile priliku družiti se sa svojim uzorima. Današnji dan smo iskoristili današnje jutro za druženje sa djecom, ponajviše radi promocije ženske košarke, da se curice druže sa našim reprezentativkama, da vide kako je to biti jedan vrhunski sportaš i to su djeca koja vole košarku i da im damo jednu motivaciju više za dalje. U zadnje vrijeme često možemo čuti kako ženske sportašice nisu dovoljno zastupljene u medijima i kako im treba dati više prostora za promociju. Mi se trudimo maksimalno iskoristiti kada imamo priliku, znači da pričamo o ženskom sportu. I mi smo tu, sudjelujemo, 100% se dajemo kao profesionalci u sportu. Cure treniraju po 4-5 sati na dan, treneri daju treninge i tako sve to. Znači u biti je, želimo da ima šta više djece, znači curica u ženskim u sportovima uopće, nego ne samo kao dječaci. I trudimo se kad možemo, znači da pričamo šta možemo više o ženskim sportovima. Pomoćna trenerica nam je otkrila kako pripreme teku odlično, ali ima se vremena i za opuštanje u sunce i more. Današnji malo lakši trening svima je dobro došao. Imat ćemo par vježbica kojima ćemo u biti pokazati da što više djece treba trenirati žensku košarku u smislu promocije. Mislim, to je košarka je općenito dobra i za fizički i mentalni, normalno, kako se kaže, razvoj, tako da mislim, nadam se da će im biti dobro i da će uživati jer mi ćemo i s njima, nadam se da će sve biti u redu. Upitali smo i reprezentativke, mislili da su žene u sportu dovoljno zastupljene u medijima. Mislim da nije i da i dalje postoji velika razlika između muškog i ženskog sporta, a posebno muška i ženska košarka, što se i vidi. Ne samo da nisu dovoljno zastupljene u našim medijima, nego općenito u cijelom svijetu, tako da nije to ništa novo i ništa nepoznato. Naravno da je muški sport atraktivniji i privlačniji sponzorima i sve, ali mislim da se ima što za vidjeti u ženskom sportu, tako da sigurno bi trebalo malo bolje popratiti. Kako je ovaj dan bio posvećen djevojčicama koje jednog dana možda budu igrale u reprezentaciji, provjerili smo njihove dojmove s današnjeg treninga. Zašto si ti danas ovdje došla? Pa da treniram. Inače treniraš košarku? Da. I danas se družiš malo s reprezentativkama, što misliš o tome, bi li ti jednog dana mogla igrati u reprezentaciji? Ne znam. Ako se budeš dovoljno trudila i trenirala možda? Da. Zašto ste došli danas? Koliko značite? Pa, jako puno, jer se ovdje svi okupljaju. Misliš da bi ti jednog dana mogla igrati u našoj reprezentaciji? Pa ne znam. Ako se budeš dovoljno trudila? A možda. Potrudit ću se. Hrvatskoj ženskoj reprezentaciji nakon ovog dana slijedi još nekoliko treninga u Šibeniku, a nakon toga putuju u Češku gdje će odigrati dvije prijateljske utakmice u sklopu ovih priprema za kvalifikacije za Eurobasket 2019. godine.